dobro, ja sam prihvatio se sa zadovoljstvom domaćinstva danas ovom u udruženju Savez općina i gradova. Jer uvijek na takvim sastancima sa kolegama sve razmijene, ako ništa, razmišljanja i problematika. A što se tiče teme na današnjem sastanku, pa to je vječna tema, fiskalna politika i raspodjela javnih prihoda. Mi svi načelnici i gradonačelnici smo uvijek nezadovoljni i nama uvijek malo sredstva financijskih za realizaciju svih naših projekata. Nažalost, to već dugo o tom se razgovara, neke stvari su se malo i popravile u odnosu na nekadašnje vrijeme. A ja se nadam, iskreno kažem, bio sam optimista već i u početku osnivanja ovog udruženja. Mislim da bi ovo udruženje trebalo igrati značajniju ulogu u sustavu, u društvu, jer ipak lokalna zajednica je najvažniji segment ukupnog društva i organizacije, tako da inače u svijetu, koliko sam mogao pratiti, te zajednice i udruženja su igraju puno značajniju ulogu. Nažalost, kod nas puno toga je izvrnuto, pa i ova priča sad nadati se da će se stvari popraviti. Društvo i sustav mora voditi računa i o razvijenim i nerazvijenim sredinama. Ne trebaju nerazvijene sredine, ne treba zapostaviti na račun svih ostalih, ali opet ove razvijene što gdje i nas svrstavaju široki brijeg, na nas se vrši pritisak, traži se puno više od nas, da se napravi neko pravednije raspodjela, barem proporcionalno o našim doprinosu prema središnici, i da nas nekako proporcionalnije vraćaju sredstva da bi mogli mi realizirati sve ovaj pravednija, uglavnom pravednija raspodjela. Kao što je načelnik Kraljević, koji je danas domaćin skupa i ovom prilikom mu se zahvaljujem, rekao, sam savez, odnosno asocijacija općina i gradova, mora i treba da ima daleko aktivniju ulogu kad su u pitanju raspodjela, ne samo raspodjela prihoda, nego sva ona pitanja koja se odnose na rad jedinica lokalne samouprave, općina i gradova, kojih u federaciji ima 80 u cijeloj Bosni i Hercegovini, 144. Dakle, kad je u pitanju odnos naš prema drugim, višim organima vlasti, moram reći da postoji određeni pomak. Prije nekoliko dana nam je na sjednici predsjedništva, koji je naš organ upravljanja, bila je gospođa Jelka Miličević, ministrica financija, i premijer federacije, gospodin Novalić, koji su izrazili želju i spremnost da rade sa krovnom organizacijom, a to smo mi. Tom prilikom su predstavili plan razvoja federacije do 2027. gdje je Savez općine i gradova prepoznat kao nosilac onih aktivnosti koje se odnose na općine i gradove. Ali što želim da kažem, kad je u pitanju raspodjela prihoda, a to naravno nije jedino pitanje, mi u okviru Saveza, a u interesu općina, više puta ističemo da onaj PDV koji je 8,4% nije dovoljan zbog činjenice da se osnovica iz koje se isplaćuje umanjuje prilikom otplate vanjskog duga, pa smo izračunali, što će moj savjetnik za financije poslije reći, na osnovu određenih pokazatelja, da bi taj procenat trebao biti čak 9,8%. Moram reći da je gospođa Jelka, nju citiram jer je ona ipak u ime ministarstva, ona nije obećala, ali je rekla da su oni svjesni toga i da nastoje i da će raditi na tome. Da se, kad su u pitanju općine, izniveliše ovo o čemu svi govorimo. Nije jedino raspodjela prihoda, postoji resursi, tu su šume, tu su koncesije, tu su niz zakonskih akata koji su u proceduri, odnosno procedurama, i današnji cilj današnjeg skupa jeste da pojačamo rad, zajednički rad na terenu, znači ovaj put za Hercegovinu. Do sada smo bili u Sarajevu, pa smo bili u Unsko-sanskom kantonu,
u Tuzlanskom, kako bismo uvezali sve načelnike, odnosno sve predstavnike jedinica lokalne samouprave, jer zaista samo zajedničkim djelovanjem se mogu dobiti rezultati kroz parlament, kroz vladu, malo prije sam spomenula zvaničnike koji su prisustvovali. I eto, osim zakonodavnih, predstavit ćemo u toku ako ostanete sastanka i druge aktivnosti na kojima radimo, a gdje želimo zaista informisati i podstaći na bolju saradnju. Mislim, mi imamo predstavnike iz Hercegovine u organima upravljanja. Prije svega imamo gospodina Smiljana Vidića, ne znam da li je stigao, koji je zamjenik predsjednika Skupštine. Predsjednik predsjedništva je gospodin Ivan Vukaden. Predsjednik mreže za financije je gospodin Josip Juričić. Imamo mrežu koja je možda i najvažnija mreža u okviru Saveza općine i gradova, a to je mreža rukovodilaca za financije. I on je predsjednik te mreže. Dakle, Hercegovina je uključena i kroz radna tijela i tako dalje, ali želimo kroz ovakav jedan skup kao što je danas da podstaknemo da Savez nisu uposlenici u Savezu, nego članice, a to su općine i gradovi.